mi imamo zip u našem statutu, odnosno tamo gdje je muškarac prvi, druga će biti žena, od naravno kandidatinje i kandidata SDP-a, tamo gdje je na prvom mjestu žena, drugi će biti muškarac. I to ćemo poštivati, i to ćemo poštivati na svim našim listama. I trećih, i četvrtih, i tako dalje. Sandra Benčić, vaš ključni koalicijski partner, prije prilike sad vremena kaže da sam na Milanovićevom mjestu dala bih ostavio. Vaš komentar? Nemam. To je njen stav, što bi ona napravila. Nije u toj situaciji. Da bi on trebao da to sam. Ja sam malo prije odgovorio da formalno pravne zapreke nema i da čekamo odluku Ustavnog suda i kad Ustavni sud odluči, onda ćemo moći razgovarati o sljedećim koracima. I drago mi je i dobro je da ta odluka bude što prije. Danas sutra ako formirate vladu, ovako vam se situacije mogu događati, različita mišljenja. Kako mislite da bi tako vlada mogla biti? Mi smo bili u koalicijskim vladama, mi smo u koalicijama u brojnim lokalnim sredinama. Ako netko ima iskustva sa koalicijama, onda smo to mi u SDP-u. Jeste li otvoreni za postizbornu suradnju sa Mostom? Ja sam naveo šta je temelj SDP-ovog programa i šta je temelj da sa bilo kime sjednemo za stol. I ono što vrijedi prije izbora, vrijedi i nakon izbora. Temelji se ne mogu dovoditi u pitanje, a kao i svugdje drugdje. Pogledajte primjerice Njemačku. Kada je koalicija nakon izbora sklopljena, koja je uključila tri stranke, pregovori oko zajedničkog koalicijskog programa trajali su tjednima. I to je ono što će nas vjerojatno čekati. Ozbiljan razgovor o tome što će biti prioriteti sa svima onima s kojima ćemo nakon izbora sjesti za stol. Hoće se donositi glavne odluke ili izbora? Dakle, što se tiče kampanje, ovo je kampanja SDP-a, naših partnera i Zorana Milanovića kao kandidata za premijera. Ja znam da u Hrvatskoj stvari funkcioniraju na način da mora biti netko ko lupa šakom o stol i njegova je zadnja. Ali, eto, postoji i razlika u tome. Postoji i jedan drugi način. A to je način u kojem razgovaramo i dogovorimo se oko onoga što je najbolje rješenje. A ja preferiram ovaj drugi način i za sada me u životu dobro služio, ali isto tako znam da postoji trenutak kad je nešto potrebno presjeći. A ko će kada presjecati, to će ovisiti o situaciji.